Dobar dan svima. Za današnji trening trebat će vam dvije boce pune vode od pola litre koje ćemo koristiti kao utege. To je to i idemo krenuti. Prvo ćemo se lagano razgivati. Idemo na rame, izdah, udah. Odlično, idemo ramena gore. Udah, izdah. Dva, dva. Još niže ramena. I naprijed, natrag. Dva, dva, tri, dva, četiri. Udah, izdah. Šest. Odlično, idemo gore, možemo na prste. Jedan, dva, i malo čučni, malo. Dva, tri, četiri, tri, dva. Šest. Sedam. Osam. Devet. Zadnji. Odlično. Idemo preko, znači lijepo ruka preko uha, uho na rame. I ovaj stavite ruku iza leđa. Vidimo da ostanete ravni. I još jedan. Odlično. Možemo staviti, otvorimo ruke tako da laktovi dođu malo iza linije ramena i idemo kružiti. Osam, suprotan smjer. Odlično, malo šakice i idemo bokovi. Suprotan smjer. Odlično, idemo prema dolje. 5-6 puta. Znači 3 za svaku stranu. Pa idemo sredina. Isto tako 3 za svaku stranu. I gore. Odlično. Spojimo stopala, idemo razgibati koljena, 8 velikih krugova u svakom smjeru, leđa su ravno. Koje god vježbe da radite, uvijek nam je cilj da nam mišići lica i vrata budu opušteni, osim kad ciljano radimo vježbe za vrat, ali se dodatne napetosti potizanja ramena, uglavnom imaju nekakvu štetu. Ok, možemo još gležnjeve. Znači stopalima kružimo, jedan drugi smjer. Ovo samo u svakom smjeru dovoljno. Zamislite da imate kredu između nožnog palca i drugog prsta i da crtate krug po maloj ploči. Po zidu, gdje god. Odlično. Idemo još malo prsti, pete.
dva, zadnji, dva. Idemo se malo brijati. Idemo visoko koljena. Idemo zadolženje, pete prema stražnici. I sad idemo u suprotnom smjeru, prema unutra, kao da zatvaramo. Jedan, dva, tri. Druga. Odlično. I idemo lagano krenuti. Radit ćemo uglavnom dvije serije po 30 ponavljanja. Radit ćemo dosta na jednoj nozi. Da ćemo jednu seriju napraviti recimo stojeći na desnoj nozi, jednu na lijevoj. Za neke vježbe ćemo prebacivati težinu sa jedne na drugu nogu. Ali to ćemo naprijed sa demonstracijom objasniti. Uzet ćemo boce i krenuti. Znači, za početak je stvarno voda je u redu, kada budemo snažni, moći ćemo ih puniti pjeskom. Idemo za početak, staćemo na jednu nogu, ja obično stanemo prvo na desnu da bolje zapamtim koja je bila. I raširimo ruke, i idemo samo, znači okrenemo dlanove prema stropu, spojimo ruke i vratimo prema podu. I tako ih radimo 30 ponavljanja. Ako imate potrebu, malo stanete, povratite. Može? Jedan, dva, tri, pazite na ramena, šest, sedam, usput imati trening ravnoteže. Pola, 15. Vrati dugačak. 20, još 10. 9. 1. Gotovo. Odlično. Malo protresete ruke, stojnu nogu. I idemo drugu stranu. Spremni? Možemo. 1.
2, 3, 4, 5, 5, još 5, i finito. Ok, sad idemo, znači idemo pred prsa i gore. Ok, znači 1, 2, ok. Ja bih stala na suprotnoj nozi, znači na lijevoj, i idemo 1, znači otvorimo, spustimo na prsa i okrenemo dlan prema van i vratimo, otvorimo, zatvorimo, 1, 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6, 2, 7, 2, 8, 2, 9, 2, 10, 2, 4, 3. Ok, još 15, možete dići ovu suprotnu ruku i držati je. Još 2. Ok, promijenimo stranu. Opet ću prvih 15 napraviti sa drugom rukom u mirovanju. Znači idemo od sebe, van. 1, 2, 3, 4, 5. 7 i suprotnu ruku ko želi. Imamo još 15. I još 5. I zadnji. Odlično. Znači stojimo lijevo na dvije noge. Raširimo, privučemo, raširimo i spustimo. 1, 2, 3, 4. Može? 1, 2, 3, 4. 2, 2, 3, 4. 3, raširi, vrati, spusti. 2, 3, 4, 5, 2, 3, 4. Još 5 do 20.
zadnji. Pardon, još 10. 30. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Sljedeća vježba je također složena, pa ćemo je ponoviti samo 30 puta. Znači, podlaktice stavimo ovako, odnosno ruke cijele, znači laktovi su prikrojeni sa ramenima, raširimo, podignemo, spustimo i vratimo u početni položaj. Dakle, 1, 2, 3, 4. Možemo krenuti. 1, 2, 3, 4, 2, 3, 5, 3, 4, 6, 3, 7, 8, 9. Zadnji. Još 20 po 10. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4, 3, 2, 1, 0, idemo opet do 10, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, i još 2, i zadnji. Stavite malo istezanja sada nakon ovih vježbi. Idemo lagano protegnuti gore. Stavimo ruku u laktu, poguramo i zadržimo. Sljedeću vježbu ćemo raditi sa prebacivanjem težine sa jedne na drugu nogu. Promijenimo ruku, zadržite koliko vam je ugodno. Promijenimo stranu. Ispružimo i usmjerimo prsiće prema podu, privučimo sebi. Promijenimo stranu. Protresimo malo i uzimamo naše bučice. Dakle, raširimo malo noge kako bi se mogli, znači idemo na suprotna ruka, suprotna noga, oslonac i promijenimo. Znači idemo gore i privučemo sebi i drugu ispružimo visoko. 1, 2, 2,
Da, možemo. Jedan, dva. Dlan prema naprijed, prema tijelu. Tri, dva. Četiri, stisnut trbuh, stisnut guzu, podvuč. Dva, šest, sedam. Tijelo mora cijelo vrijeme cijelo sudjelovati u svakoj vježbi. Deset, idemo još dva puta po deset. I još deset. Osam. Devet. Deset. Odlično. Malo odmorimo, idemo ponovit ćemo ovo još jednom. Slobodno protresite ruke i stegnite ako imate potrebu, ako osjećate napetost. Možemo. I jedan, dva, tri, četiri. Dohvaćamo strop. Druga desetka. Guraj pod nogom. I još deset. I gotovo. Odlično. Sljedeća je opet na jednoj nozi, 30 puta svaka strana. Znači, ovaj put možemo stati na jednoj nozi tako da peta ide prema stražici i u tom položaju zadržati. Kome je jednostavno, uvijek može zakomplicirati tako da radi čuče na nozi, na ovoj koji stoji, ali pomalo, imamo za sve vremena. Znači, laktovi su, ramena su opuštena, vrat je dugačak, leđa ravna. Pa da vam uza ne pobjegne iza, podvučamo svoj repić naprijed, kako vam običe reći. Stojimo mekano na suprotnoj nozi, ova peta usmjerena prema stražnici. Probamo izravnati tijelo, nadlaktice su uz trup, podlaktice su paralelne sa podom, ravno stoje ovako, ne znam kako da. I pogled je usmjeren ravno, ramena su opuštena daleko od ušiju, a vrh glave kao da visite u nekakvu nit, kao da smo u cirkusu. I onda lijepo otvaramo, spajamo lopatice i vraćamo početni položaj. 30 za svaku stranu, svaki put ćemo promijeniti. Svakih 30 ćemo promijeniti stojnu nogu. Možemo? 1, 2, 2, 2. Nemojte nikad zadržavati dah dok vježbate. Mišićima, tijelom organizmu treba kisik. Još deset. Još četiri. Dva, jedan, protresemo noge, idemo sada, promijenimo stojnu nogu, peta prema guzi, možemo krenuti i jedan, dva,
Druge desetke smo. Četiri. Još deset. Još pet. Četiri. Tri. Dva. Jedan. Ide druga vježba. Ok, protresimo malo noge. Stavimo ruke uz tijelo. Idemo prema podu. Lagano kliznemo. 1, 2, 3, 4. Ok. Znači idemo mini čučen, stisnemo guzu, opustimo, idemo prema podlozi. Morate osjetiti u struku. Uho na rame, možemo. 1, 2, 3, 4. Može. 1, 2, 3, 4. 2, 2, 3, 4. 3, 2, 4, 9, još 20, može. 10. Kako je složena vježba, ovaj ima samo jednu. Neće biti previše dosadno. Ko ima volje, slobodno ponovno. Začela se strupi, jako dobro vježba. Ok. Dobro, sljedeća vježba, sad ćemo bočno, isto tako možemo jedna pa druga noga, znači izdržaj, ispružamo podlaktice i savijamo, bez da se ramena ovako usišu u uši. I napravit ćemo 30 puta za jednu, 30 puta za drugu nogu. Znači, samo ispružamo podlaktice i vraćamo nazad, nadlaktica miruje. Može? 1, 2, 2, 2, 3, 2. Pola. Još pet. I nula. Protresemo. Idemo druga noga. Ista vježba, još 30 ponavljanja. Može? I jedan. Ako imate potrebu, uvijek istegnite. Deset, još 20. Tri. Pola. I još 10.
9. Ne trzamo nikad. Ok. Dobro. O, sljedeća vježbica. Ruke su na boku. I idemo se prilijetiti. Jedna. Druga. Napravit ćemo kako je složena. Jedno, 30 i ovo. Jedan, dva, tri, četiri. Bilo dva, dva, tri, četiri. Samo ispružamo podlaktice i ramena su opuštena, pazi da guza ne pobjegne iza i idemo lagano. 1, 2, 3, 4, 2, 2, 3, 4, 3, 2, 3, 4, 4, 2, na pola smo. Još 10. Još 5. Još 2. I zadnji. Protresemo. Možete slobodno pustiti boce u rukama. Odete, malo stavite koljena, leđa ravno, lagani preklon. I pustite boce da se ljuljaju napred, nazad, same. Pa pustite da malo kruže. Pa u suprotnom smjeru. Možete jednu pa drugu ili se osloniti na stol. Pa ih malo križate. Pustite da vas boca vodi. Ok. Ispred sebe. 2, 3, 4. Ok. To ponavljamo dva puta. Stojimo na jednoj nozi. Možemo. 1, 2, 3, 4. Desna, lijeva, dolje, dolje. Na pola smo.
I zadnji. Ok, promijenimo nogu. I sad ćemo krenuti lijevom prvom, pa bi se kredali desno. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 2, 2, 3. Na pola smo. Još 10. I to je to. Ok, još jedna vježbica. Sad onako u onom malom mini čučinju. Stisnemo noge kao da držimo loptu između njih. Guza stisnuta, trbuh stisnut, guza lagano podvučena, ramena opuštena. Ispružimo ispred sebe i privučemo skroz iza. Tako da se lopatice maksimalno približe. Gledamo ispred sebe i vratimo natrag. 1, 2. Možemo. Laktovid uz tijelo, iza. 1, 2, 2, 2, 3, 2. Na pola smo. Ko možemo raditi u iskoraku? Još 10. Još 2. Ista vježba, sad ćemo, možemo prvih 15 malo i drugih 15, super iskorak, može, može, 1, ne morate odmah krenuti. Pola smo, ja ću dati iskorak. I zadnji. Odlično. Možda malo s bocom, pustiti tijelo da klizne bočno. Suprotno isto. Spremite boce, treba će vam za idući trening. Idemo malo istegnuti. Propletemo ruke iza leđa, možete ići u predklon. Idemo gore. Stavimo, možete se dohvatiti iza leđa.
promijenimo stranu koja se ne može dohvatiti, slobodno iskoristi ovu vježbu, ili možete uzeti ručničić, gumu za vježbanje ili nešto, pa se penjati dok ne dohvatite. Možda smo jedan neki stol, zid, spružit, izvlačite trticu van, leđa razvlačite. Možete onda ruke u ovom položaju na zidu ili četveronoške, a možete i ovako. Promijenimo. Savijemo prst usmjerenog prema podu i privučimo sebi. Promijenimo. Radite vježbu koliko vam je ugodno, 20 sekundi, zadržite položaj prilike. Stavimo ruke tu na ovaj donji dio leđa. Idete spojiti laktove iza. Udah. Izdah. Zagrlimo se. Hvala vam. Vidimo se sljedeći trening.